E pa sad, dakle, drage moje dame i poštovane gospodo, imate sami priliku vidjeti koliko nas je zapravo u studiju, 9 sati i 45 minuta, u nastavku jedna zanimljiva priča vezana uz ni manje niti više nego međunarodni studentski simpozij koji će se uskoro održati na Fakultetu organizacije i informatike. Da ja sad ne duljim pretjerano sa najavom, nekoliko riječi o samom simpoziju, temama, o čemu će se razglabati, pričati, o gostima, sve ću vam to u nastavku reći, naravno oni koji su ovdje sa nama u studiju, predvođeni izvanrednom profesoricom na Fakultetu organizacije i informatike, ovdje sa nama je među ostalim i profesorica Violeta Vidaček-Hajnš, odnosno Marisol, Luciano i Michael. Svima vama lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala lijepo, hvala što ste nas pozvali i doveli u ovu emisiju. Profesorica, nekoliko riječi o samom simpoziju. Koliko zapravo, to je već izvjesna, ajmo to tako reći, tradicija. Pa zapravo jer se radi o tradiciji, radi se o 8. po redu međunarodnom simpoziju, o interkulturalnom učenju i imamo partnere iz SAD-a. Počeli smo sa jednim sveučilištem, evo sad smo već došli na 5, radi se konkretno o sveučilištu DePaul Chicago, o sveučilištu University of Illinois Chicago, sveučilištu Karlov iz Pittsburgha, sveučilištu Južna Karolina, South Carolina iz Kolumbije i sveučilištu Centralna Florida iz Orlanda. Evo, oni svake godine dolaze ovdje ili naši studenti odlaze u SAD i zapravo se radi o njihovim međunarodnim istraživačkim iskustvima gdje pokušavamo umrežiti studente da bi kasnije, kad jednog dana diplomiraju, imali potencijalne partnere za međunarodnu suradnju. Eto, to je nekakva ukratko o simpoziju. Sad ajmo analizirati o čemu će se pričati ove godine, o ovogodišnjem izdanju. Ok, ove godine smo doveli ovdje 15 gostiju iz SAD-a i imamo neke naše studente koji su pripremili različite teme. Teme su uglavnom vezane uz podzastupljene skupine studenata i upravo informacijske komunikacijske tehnologije u tom segmentu. Znači, studente s invaliditetom jako puno toga pokušavamo uključiti vezano uz lokalnu zajednicu, znači projekte volontiranja kao što je socijalna samoposluga i slično. I naravno jedinice lokalne samouprave i regionalne samouprave koje eto jako potpomažu i zapravo nam uvijek daju podršku u cijelom tom dijelu. Neke institucije kao što je Tehnološki park, Dječji vrtić Varaždin i slično. Koji smo sve zapravo prisutan na tim simpozijima, odnosno na tom simpoziju? Prisutni su studenti i nastavnici iz ovih 5 fakulteta i sa Fakulteta organizacije i informatike Sveučilišta u Zagrebu. To su uglavnom naši polaznici simpozija, većina studenata. Ovo je prvenstveno studentski simpozij, međutim imamo naravno pozvana predavanja gdje pokušavamo što više profesora umrežiti sa studentima. Zapravo njihovi radovi su, nemaju studenti sami, nemaju profesori sami, nego rade zajedno. Eto, to je nekakva ideja cijelog ovog simpozija. Hoćemo malo predstaviti vaše, odnosno i naše ovoga puta goste, malo i o iskustvima samih simpozija, pa idemo redom. Eto, ja bi počela ovdje lijevo od mene, je studentica psihologije Marisol. Ona studira na sveučilištu DePaul u Chicagu. Dobrodošla Marisol, welcome here. Dr. Luciano Berardi, on je direktor trio programa na sveučilištu DePaul u Chicagu i direktor programa koji je namijenjen zapravo pristupu studentima visokom obrazovanju, Michael Aldorando Jeffries sa sveučilišta Centralna Florida u Orlandu. I sad nek nam svako izgovore nešto malo o iskustvima koje su ponijeli ovdje s nama u Varaždinu, koje će odnijeti iz Varaždina. Marisol, please, your experience. Your experience. So far everything has been great, especially being received with such great hospitality and warmth. In terms of the symposium, it's been really great listening to other people's ideas and exchanging research ideas, and also just getting a chance to speak with students and learning about their education system. Pa evo, ako mogu ukratko prevesti ili želite vi možda... Samo vi izvolite. Zapravo, koliko nam je studentica Marisol rekla, ona je jako zadovoljna ovim svim što se događa ovdje, posebno tim mogućnostima da eto zajedno studenti uče jedni od drugih i ta iskustva međusobno si prenose i evo, ako smijem reći, ovaj dio vezan uz dobrodošlicu. Mr. Luciano, experience? Fantastic. This is my second time here in Croatia and in visiting Varaždin, and in the last 4 years we had exchange that has nurtured relationships. It has allowed us to share our research, our students' experience, and to receive and learn from the work that is being done here, how the school systems work here that is very different. So far is a growth and learning experience. Pa evo, ako mogu ukratko prevesti ovoga što je rekao dr. Luciano, ovo nije njegov prvi posjet, nego je već bio u Hrvatskoj, evo ponovo dovodi grupu studenata iz Chicaga i ono što njih uvijek posebno zanima, budući da se radi uglavnom o studentima, nastavnicima, profesorima psihologije, zapravo zanima dosta obrazovni sustav ovdje, pa tako da su taj dio uspjeli malo vidjeti, malo podijeliti s nama i zapravo učiti jedni od drugih
drugi. Radi se o umrežavanju, razmjeni iskustava i slično. Evo može jedno pitanje, gospodine Luciano, kako zapravo bi mogao opisati obrazovni sustav ovdje u Varaždinu, u Hrvatskoj? About the educational system here in Croatia and in Varaždin, what is your opinion? Wow. Really? Knowing and doing research in education, one of the things that really surprised me, and I think that there are many things for the world to copy. You know, the world is a public system that is completely free, or is a private system that is very expensive for the rich. Here there's a very difficult but well-achieved balance between government supporting the system but citizens putting a little bit of money to make it better. So it's a well-balanced system in where the care of the individual is put first, especially in early education. We visit a school, an elementary school, that was a learning experience for us again. Very good. Pa eto, hvala. Ako mogu ukratko prevesti. Zapravo se radi o relativno dobroj ravnoteži između onoga što je i u privatnim i u ovim javnim ustanovama postignuto, za razliku možda od nekih drugih država koje imaju vrlo veliku razliku između onih skupih privatnih škola i ovih naših državnih ili javnih. A ono što je bilo zgodno, oni su vidjeli Dječji vrtić Varaždin, pa su tu imali jako lijepa iskustva kako to u ovom u predškolskoj dobi funkcionira. I na kraju, Mr. Michael, experiences. Dobar dan. Dobar dan. It's been great, like my colleagues have said. I've been here this is my fifth time in Varaždin, and it's been great to have the partnership continue for 8 years. And so we've been able to bring students here, and faculty, also have host students in the States. And so it's just been an amazing opportunity. As they mentioned, we visited a kindergarten yesterday, and they just, gave us the warm welcome and cards to kind of just welcome us and say. And so it was great to see how welcoming everyone has been for us. It's been a fantastic kind of partnership with FOI over the 8 years. In doing it, and thanking kind of the dean and Professor Violetta, the Croatian Minister of Education, Blazno Divjak, for all the kind of support that they have given over the years to, as we talked about, a true partnership and collaboration. And so it's been amazing to also not only for our students to interact with students here, but also to see the rest of Croatia. And as they travel to the seaside and look at the different cultural elements, it's been fantastic. Eto, hvala lijepo. Ako mogu kratko prevesti, gospodin Michael je ovdje 5. put, to je zapravo 8. godina suradnje, kao što smo rekli na početku, i studenti iz SAD-a dolaze kod nas i naši studenti svoje odlaze redovito u Ameriku. Ono što je njih dosta fasciniralo, to je ovaj dio dobrodošlice, evo pokazao je srdačan zapravo prijem u Dječjem vrtiću Varaždin, i posebno gospodin Michael je naglasio nekoliko ljudi koji su vrlo, vrlo značajni ispred fakulteta organizacije informatike. Našeg dekana bi posebno tu spomenula prodekanicu za međunarodnu suradnju, i sam simpozij započela naša ministrica sada obrazovanja i znanosti, profesorica Divja, koja je prije 8 godina tu cijelu priču pokrenula sa FOI timom. A ono što je njima još dosta zanimljivo, to je da su išli malo i druge dijelove Hrvatske pogleda, znači i na obalu. Putovalo se. Tako da ima zapravo svih mogućih elemenata. So, Mr. Michael, since it is your 5th time here in Varaždin, how do you like it here? I love it. I'm excited to bring my family, back. But it's great to see just how it hasn't changed, and it's still family oriented. It still has this sense of culture, and so it's amazing just to kind of come back to a place that you remember, and that's not often that you find that when you travel, and so it's great to come back, but also see students that I met 8 years ago that now have their own families, and how supportive that they are to just welcome us and see how they can help. Everyone we've met has been phenomenal.
Evo, vrlo ukratko ako mogu prevesti, zapravo radi se o tome da se vide neke promjene od njihovih prvog dolazaka ovdje. Naši studenti koji su onda bili studenti, evo sada su diplomirali, u međuvremenu imaju svoje obitelji i isto tako studenti iz jedne i iz druge institucije pokušavaju pomoći sljedećoj grupi studenata da eto odu u Ameriku ili da dođu ovdje, tako da je to možda onaj najljepši dio cijele priče. Obiteljski dio je zaista isto posebno bio naglašen. Sad dečki su puno pričali, Marisol skoro pa ništa, moramo nju pitati da li njoj prvi put ovdje, ako je, koliko imala zapravo prilike vidjeti, proći kroz Varaždin. So Marisol, this is your first time here, and can you tell us some experiences about Varaždin and this region? I think for myself, being from an area that's really big with buildings and skyscrapers and everyone's always on the go, actually having people here that take the time and like to have conversations and just explore the area, it's been very great. And also just it's a community and it's really different than being in the city. Eto, pa možda ova priča vezana u zajedništvo je posebno naglašena, jer za razliku od Čikaga gdje Marisol žive, gdje sve puno nebodera i slično, ovdje se zapravo jako vidi ovaj dio zajedništva i tog nekakvog lokalnog, ajdemo reći, duha, pa je Marisol to možda posebno naglasila u ovom kratkom razgovoru. I uvijek imamo vremena. There is always time for coffee. I uvijek... Ok, profesorice, možda nekoliko riječi dogledna budućnost ovakve priče, ovakvih simpozija, nekakva, dakle, i korist na kraju krajeva obostrane, što biste vi rekli, kako komentirali? Pa evo, ako mogu naglasiti, ono što vidim kroz sve te godine kako pratim naše generacije studenata, nekako moje osobno iskustvo, kada oni, na primjer, sjednu u avion i krenu prema SAD-u, to su onako otprilike šta će se tamo događati, nemam pojma. Kada dođu natrag, to su toliko osobe, mladi ljudi puni samopouzdanja, puni nekakvog novog iskustva, naprosto vide, nekako si prošire horizonte i vide kako dalje napredovati. Naši studenti koji su recimo prve godine bili na Floridi, sada su evo već polako na rukovodećim funkcijama na raznim mjestima i svaki put samo nazovu što možemo pomoći, dajte da dođemo, recite kada dolaze, mi bismo htjeli nešto doprinijeti, tako da u biti beskrajno puno pomažu. A ista stvar je i sa američkim studentima, mi smo sa puno studenata iz Čikaga, iz Orlanda u kontaktu i preko Facebooka i neprestano i studenti i profesori međusobno komuniciramo i uvijek dođe neka nova ideja za neki novi projekt. Evo, mislim da je to zapravo najveće bogatstvo. I sad nisam istaknuo, nisam barem siguran da smo rekli i spomenuli, da li je simpozij otvoren za javnost? Pa ovako, u ovom trenu nismo posebno otvorili za javnost, ali ako netko želi, evo danas još imamo predavanja, program je oglašen na našem webu, simpozij nema kotizacije, znači moguće je doći i odslušati radionice, danas će biti dosta zanimljive teme vezane uz obrazovanje i eto, što se toga tiče, ja mislim da će puno toga se vidjeti. Zapravo mi smo otvorili simpozij za javnost preko tih volonterskih projekata. Posebno bi spomenula, danas imamo Nite Square, gospođa Jagačić dolazi ko će nam pokazati kako surađujemo sa nekakvim drugim dijelovima svijeta, recimo Afrikom i slično. Tako da bit će zanimljivo. Siguran sam da će onih koji će dolaziti iz drugih strana svijeta, dakle bez obzira da li su u pitanju europske države ili s nekih drugih kontinenta, u doglednoj budućnosti biti još s obzirom da se suradnja širi. Pa zapravo da, evo, kao što sam rekla na početku, mi smo krenuli sa jednim sveučilištem, sa sveučilištem Centralna Florida, sada ih imamo 5, na jesen planiramo odvesti naše studente u Ameriku. Evo, ja vam stvarno ne znam reći što će biti iduće godine, ali nadam se da ćemo ih još dobiti. Evo, ove godine nam se Pittsburgh, na primjer, Karlov sveučilište su se pridružili, koji su inače naši partneri na drugim projektima, tako da smo, jako ponosni na tu suradnju i htjela bih zahvaliti svima njima koji to podupiru i posebno vama medijima koji nam uvijek pomognete da malo to promoviramo, to nam je jako važno. Jako važno. Dodake mi još sad zanima za sam kraj našeg druženja, par sekundi sam stijeli od 10, vrijeme za kratke vijesti VTV televizije. Po kom principu se biraju oni s kojima se surađuje? Nema nekog principa biranja, mi uvijek imamo javni natječaj i onda ko se javi, ko ima najkvalitetnije, recimo studenti, prijedloge svojih istraživanja, oni prođu. Dakle, uvijek je sve objavljeno na webu i to je to. Koliko dugo ostaju ovdje u Varaždinu? Oni ostaju u Varaždinu još samo danas, jer smo mi krenuli, zapravo u subotu su došli, kad smo imali upoznavanje sa lokalnom regijom, tu bi posebno spomenuli, otišli smo malo u Međimurje, Martina Muri, kako to već ide, i sutra onda idemo na UNESCO-vu turu u Dalmaciju, pa
pa ćemo proći ova mjesta koja su vezana uz UNESCO baštinu, prirodnu i kulturnu baštinu Hrvatske. Dakle, vremena za provod još ima. To nije provod, interkulturalno učenje. Dobro, ok, malo nek se ljudi opuste u svakom slučaju. Dobro, sve smo rekli, sve znamo. Hvala vam na gostovanju. Thank you for being here and welcome to Varaždin. U 10 sati, ljudi moji, u nastavku malo ćemo predahnuti uz kratke vijesti VTV televizije. Vidimo se i čujemo nakon toga.